Znači, naša obiteljska tradicija traje otprilike 50 godina. Za sve smo zahvalni zapravo našem nonetu, kako mi kažemo, djedu Ivanu. I iz ljubavi prema njemu i njegovom tartufarenju izrastao ovaj muzej koji je zapravo brat već godinama planirao napraviti kako bi objedinio tu našu obiteljsku priču, ali i priču svih lokalnih tartufara. Znači, isto tako zanimljivo je da je upravo moja mama prvi hrvatski tartufar i da smo ja i brat odlučili nastaviti ovu tradiciju jer je jako zanimljivo biti tartufar i imati svoje pse, odgajati ih, trenirati ih i zapravo provoditi što više vremena u šumi, na otvorenom, bez interneta i eto, to je zbilja jedno bogatstvo. Ok, ovo je centralni dio prvog hrvatskog muzeja tartufa. Što ovdje možemo sve vidjeti? Znači, u ovom centralnom dijelu najzanimljiviji je ovaj zapravo stol koji prikazuje, znači, tartufe, različite vrste crnog i bijelog tartufa koji se mogu kroz pumpicu i pomirisati. Uz to u ovom centralnom dijelu imamo različite alate kao što su otka, znači motika, ajmo to tako nazvati, za vađenje tartufa, onda jedne stare vage, pa stare lampadine, kako smo mi to nazvali, ili svjetla za odlazak u šumu. Gosti mogu isto tako, to jest posjetitelji mogu poslušati malo priče prvih hrvatskih tartufara, zanimljivosti kako se nekad lovilo tartufe, a kako se danas lovi, pa to se malo uspoređuje. Nakon toga slika našeg najboljeg psa Crnketa i zapravo cijeli proces rasta tartufa i cijeli opis cijelog tartufarenja. Ovo je raslo ideja za muzej 2 godine. Tako je, tako je. Znači, evo, zbog čega, kako? Zapravo, da, želje za muzejem je počela od mog brata, on je već 5 godina želio tu našu priču i zapravo kako on najviše radi direktno sa tartufarima, sa tim starijim ljudima koji su svoj život posvetili šumi i treniranju pasa, onda je on odlučio da bi bilo najbolje objediniti tu svu cijelu jednu priču dok je još vrijeme za to objediniti i onda prije 2 godine smo odlučili svi zajedno početi prikupljati stare alate, sve što sam navela, i stare vagice i sve nekakve pribore koje su koristili ljudi kad su prvi put se našli u šumi tražiti tartufe. Ok, hvala puno.